Dobar dan, ja sam Fikret Hodžić, predsjednik uprave ili generalni direktor Gale osiguranja i danas otvaramo u Mostaru objedinjen regionalni ured sastavljen od prijašnjih dva ureda, jednog Grave i jednog XVGT kompanije koju smo akvizirali. Povod našeg današnjeg sastanka su praktično nove stvari, odnosno objedinjavanje usluga prije svega korisnicima osiguranja, kako postojećim, tako isto potencijalnim. Gradskoj upravi se zahvaljujemo također na prilici da u prostoru koji pripada Gravu uredimo ovako lijep ambijent i omogućimo pristojne uslove ili uvjete za naše zaposlenike kao i korisnike. Osim toga, povodom otvaranja ovog regionalnog ureda također startali smo sa određenim akcijama. Jedna od akcija je osiguranje imovine pod motom "Vaš dom u sigurnim vašim Grave rukama". Tim povodom ćemo također u ljetnom periodu od 1.7. do 30.8. svim našim korisnicima koji osiguraju svoju kuću ili stan također uručiti jedan prigodan poklon, ali isto obezbijedili smo dodatne popuste na osiguranje. Zašto u ovom periodu? Periode godišnjih odmora, moguće su oluje, bujice, provale, krađe i tako dalje, naprosto da našim građanima omogućimo siguran dom i po povratku sa odmora. Osim toga, za druge vrste proizvoda autoosiguranja, što je standardno obavezno, nudimo također određene pogodnosti. U domenu životnih osiguranja, što je naš u stvari core biznis, ponovo smo odabrali od neovisnih institucija u Austriji kao osiguravajuće društvo sa najboljim omjerom obećano i ispunjeno. Šta znači obećano i ispunjeno? Dakle, na početku zaključenja osiguranja ono što obećamo, to ispunimo neovisno je li 10 godina do 45 godina trajanja osiguranja i bez obzira na financijske poteškoće, odnosno promjene koje se dešavaju na financijskom tržištu. S tim u vezi građanima Mostara i Hercegovine možemo obećati također sigurnu i stabilnu budućnost, jer naš stepen solventnosti je uglavnom preko 200%. Koristim ovu priliku da pozovem sve građane Mostara da dođu, posjeti naš ured, razgovaraju sa našim motiviranim, dobro educiranim zaposlenicima i također zaključe osiguranje, a od danas im to omogućavamo i putem POS terminala u saradnji sa Unicredit bankom Mostaru.